Riznica Božjih obećanja. 3. prosinca. Mir u svakoj situaciji. Tekst. I učinit ću s njima zavjet mira. Istrijebit ću zle zvijeri iz zemlje i oni će živjeti u pustinji bez straha i spavat će u šumama. Ezekijel 34, redak 25. Komentar. Vrhunska je milost da Jehova treba da bude u savezu sa čovjekom, slabim, grešnim i umirućim bićem. Ipak je Jehova svečano sklopio vjerni ugovor sa nama i on se nikada neće odreći tog saveza. Zahvaljujući ovom savezu mi smo sigurni. Kao što pastiri tjeraju lavove i vukove, tako će se otjerati svi štetni utjecaji. Jehova će nam dati odmor od onih koji unose nemir i razdor. Zle zvijeri će nestati iz zemlje. O Jehova, ispuni ovo tvoje dobro obećanje već sada. Jehovin narod će uživati u sigurnosti čak i na najizloženijim mjestima. Divljine i šume će biti poput pašnjaka stadu Kristovom. Ako Jehova ne promijeni to mjesto na bolje, on će učiniti nas boljima na tom mjestu. Divljina nije mjesto za stanovanje, ali je Jehova može učiniti pogodnom. U šumi se mora neprestano stražariti i ne smije se spavati, pa ipak Jehova daje svojim ljubljenima san čak i tamo. Ništa što je spolja ili iznutra ne bi trebalo da izaziva strah kod djeteta Božijeg. Vjerom divljina može postati predgrađe neba, a šuma predvorje slave.